Tada si imao progovorila u svojim paklenim godinama i vjerovatno tokom života svako imao period s tih nekih svojih paklenih godina u kojoj im je nešto proživio ili manje lijepo ili ružno, a tada si imao progovorila o svojim paklenim godinama. Sjećam se, imala sam dva paklena perioda u životu. Prije Stefana me tata vodio sa njegovim prijateljima koji su vjernici u manastir. Ima tamo da se zapali svijeća, ako poteče to nešto, kao da ima nade. Meni su čitali, to je poteklo, a rekli su mi kao da to nije poteklo 10 godina. Poslije kada smo Stefan i ja raskinuli, umro mi najbolji drug, baka i deka, sve u 7 dana. Nisam znala gdje bijem. Sama sam išla u crkvu, pomogniti, uneseti mir, pričala je Tarasimov i otkrila koje su to bile paklene godine koje ona doživjela, proživjela i da joj je manastir mnogo pomogao da nađe svoj mir i da nekako to i prebrodi.